Znači, razlog broj dva za bračno zajedništvo je da iskusimo Boga, da nam se približi kroz ljubav koju imamo jedno prema drugome, služeći, a ne potražujući. Potraživanje ubija ljubav. Mislim, božansko. Oni hodaju s Bogom u isto vrijeme, u blaženom zajedništvu, tamo idemo, oni su postali svjesni činjenice, to je činjenica, da Bog mora biti prisutan gdje ljubav postoji. Jer Bog je ljubav. 1. Ivanova 4, stihovi 7 i 8. Tko ne ljubi, Boga nije upoznao, jer Bog je ljubav. Tko ljubi, Boga poznaje. Zamisli to. I ova spoznaja ih čini blaženo sretnima, budući da će onda, dakle kad kroz ljubav uđu u spoznaju ili kad im ta ljubav da svjetlo spoznaje, budući će onda ljudsko biće znat kako je on siguran pod očevom pouzdanom zaštitom. E onda je to drugačiji zemaljski hod.